Dobar dan, dobrodošli na moj kanal Ukusna hrana. Danas ću da napravim sladoled od samo 3 sastojka. Za ovaj sladoled je potrebno 400 ml slatke pavlake, 150 g kondenzovanog mlijeka i 3 kašike kakao praha. Umutit ću slatku pavlaku. U umućenu pavlaku ću dodati kondenzovano mlijeko. Dodat ću kakao prah i sve sjedinice. Sladoled ću preručiti u činicu. Sladoled ću ostaviti u zamrzivač na nekoliko sati da se ohladi i stegne. Ovo je izuzetno ukusan domaći sladoled. Veoma je lijep, brzo i lako se pravi. Obavezno ga napravite. Vidimo se, prijatno!